1566 komada različitog oružja završilo je danas u pećima varaždinske tvornice MIF, čime je zaokružen ciklus uništavanja 30.000 prikupljenih komada oružja i okončan europski projekt potpora Sisak aktivnostima kontrole oružja na Zapadnom Balkanu. Završno javno uništenje oružja organizirali su Ministarstvo unutarnjih poslova i Program Ujedinjenih naroda za razvoj u Republici Hrvatskoj u sklopu obilježavanja 20 godina hrvatskog članstva u Ujedinjenim narodima. U okviru akcije Manje oružja, manje tragedija, policija je nakon 5 godina provođenja akcije prikupila gotovo 68.500 komada eksplozivnih sredstava, više od 7.000 lakog i malog oružja, gotovo 2,5 tone eksploziva i 3 milijuna komada streljiva. Europska je unija s 1,6 milijuna eura financirala regionalni program, čiji je cilj bio podizanje svijesti građana o opasnostima posjedovanja nezakonitog oružja i poticanja dobrovoljne predaje takvog oružja policiji. Od tog iznosa Hrvatska je dobila 400.000 eura, a osim kampanje prikupljanja i uništavanja oružja, uređen je i centralni skladišni prostor za oružje Murat. U godinu dana u varaždinskoj metalskoj industriji rastaljeno je 32 tone oružja. Nastaje tako sirovina koja se koristi za proizvodni program vezan uz vodoopskrbe i kanalizacijske sustave, koji u 75% odlazi u izvoz. Policija će i nakon današnjeg uništavanja oružja nastaviti s provođenjem aktivnosti kako bi se spriječile opasnosti koje mogu uslijediti kod nezakonitog držanja oružja i tragedije u kojima stradavaju nedužni.